Emisija Abeceda ljepote približit će vam svijet estetike i sve njene prednosti u svakodnevnom životu. Najveća imena estetske industrije od poliklinika, kozmetičkih i frizerskih salona, wellnessa, hotela pa do krajnjeg klijenta svih estetskih industrija. Sve to doznajte svakoga četvrtka u 21 sat i 30 minuta u emisiji Abeceda ljepote na Otvorenoj televiziji.